Na razini Hrvatske HDZ je dobio 22% glasova, dok su za tu stranku žitelji Dubrovačko-neretvanske županije glasali u još većem postotku, čak 34%. Upravo u tim brojkama županijska organizacija nalazi utjehu nakon osvajanja manjeg broja zastupnika od očekivanog. Bačić ističe pobjedu HDZ-a u 5 županijskih gradova i 14 od 17 općina. Iščitavamo ovom rezultatu, kao sam rekao, dobar rad županijske organizacije i naših gradonačelnika, načelnika i župana i potvrda onoga što smo u kampanji i govorili, a to je da smo najuspješnija županija po povlačenju sredstava iz europskih fondova, da je ova županija uistinu gradilište, a to možete i sami svjedočiti. Župan Nikola Dobroslavić naglasio je kako je najjužnija županija najuspješnija u povlačenju sredstava Europske unije. Smatramo da Europa, a to smo dobili potvrdu i na ovim izborima, je naša šira zajednica, da je ona dobra za Hrvatsku, da je dobra u svakom pogledu. Gradonačelnik Mato Franković usporedio je europske s izborima za gradske Kotareve. Prošle godine smo dobili većinu gradskih Kotareva i dobili u većini gradskih Kotareva i mjesnih odbora. Ove godine na europarlamentarnim izborima smo dobili u svim gradskim Kotarevima i mjesnim odborima. Uistinu možemo biti zadovoljni sa ostvarenim rezultatima. Međutim, iz HDZ-a ipak priznaju da su očekivali više. Mi smo na razini države planirali i cilj je bio osvajanje 5 mandata i stoga kako taj cilj nismo dosegnuli, svakako da nismo do kraja zadovoljni. Je li to razlog doista velikog broja lista, pa su se kako na desnom političkom spektru, tako i u samom centru, je li to bio razlog što su se mnogi glasi onda raspršili, pokazat će analize. Iako je pobjednička atmosfera izostala, HDZ-ovci kažu kako su uvjerljivi pobjednici. Na izbore su izašli samostalno dok su ranije bili u koaliciji s drugim strankama iz desnog političkog spektra. Što je bio razlog podbačaja na izborima nisu špekulirali, no posljedice će uskoro biti vidljive.